Skoro svako dijete prilikom odrastanja ima uzor. Ako trenira nogomet, to može biti Ronaldo, Messi ili neko od igrača Bihaćkog jedinstva ili Cazinske krajine. Nogometni kamp Moj je uzor i moj motiv upravo je imao za cilj prije svega da se druže djeca i njihovi uzori. Tačnije, riječ je o tri generacije u kojima su stariji mlađima uzor. Ovo je bila idealna prilika i da im budu motiv i da se trude više kako bi u budućnosti bili baš kao oni, uspješni sportisti i uzori budućim generacijama. Treniram u nogometnoj akademiji Jedinstvo Bihać. Danas na nogometnom kampu će nas trenirati trener Akademije nogometa Jedinstvo i trenirali su nas pioniri i juniori Jedinstva, nogometnog kluba Jedinstvo. I volio bi jednog dana da ja tako treniram mlađe. Ja sam Edin Mešić, dolazim iz kluba NK Radnički Čaralči. I svidjelo mi se ovdje danas na treningu ovom. Šta ti se posebno svidjelo? Pa igra najviše. Igrali smo sa velikim, malom djecom, bilo nam je stvarno zanimljivo i ako ovo bude opet bilo, ja ću opet doći. Igrao sam nogometom, sa najviše svidjelo skakanje, džunjeva i trčanje i tako te. Svi učesnici su oduševljeni aktivnostima na kampu. Nadaju se da će se ovakav događaj ponoviti i u budućnosti. Odlično mi je bilo, najviše mi se svidjelo kad smo vodili loptu oko čunjeva, igrali nogomet i izbjegavali neke prepreke i tako. Ja sam Elena Dupanović, dolazim iz NK Radničkog Ripča i škole Gornje Prekunje Ripač. Najviše mi se svidjelo što se treniralo vi. Stariji koji već godinama treniraju ovdje. Treniraju se i veliki i mali i sviđa mi se. Treneri i profesori tjelesnog odgoja su za mlade učesnike organizirali seminar o temama pedagoškog pristupa sportu i edukaciji mlađih sportista. Učili su ih disciplini, radnim navikama i sportskom rječniku. Vrha ovoga kampa je znači druženje dječaka i djevojčica iz svih gradova kantona. Došli su nam prijatelji iz Velike Kladuše, Krupe, Cazina, Bihaća, Petrovca i tako dalje. Šta je svrha? Dakle, sami projekt šta podrazumijeva i šta ima za cilj? Za cilj ima svrha i cilj ovoga kampa je prvo prvenstveno druženje, drugo da prenesemo znanje nas trenera na mlađe uzraste kao kadete i tako da i oni to vide da nije to tako jednostavno kako svi misle taj posao. Već dugo sam vremena u sportu, bavim se s tim. Ovo je jedan prefin gest, ambijent, puno djece, organizacija prava, pohvalio bi Akademiju nogometa Jedinstvo. Ovi dešavanja treba što više i više ovako da se to odvija, da se događa, da djeca se druže, da se djeca da jednostavno zaživi malo sport više u ovome našem gradu Bihaću. Mladi volonteri održali su kondicione treninge sa djecom uz nadzor trenera kako bi ih naučili vještinama, ponašanju kako bi se i djeca osjećala važnima i družeći se sa starijima gradili samopouzdanje i maštali i planirali svoju sportsku budućnost. Ovo je prvenstveno meni, ovo je jako fin doživljaj iz razloga što imam priliku da čujem šta stariji treneri imaju da kažu, kako on to sve rade, kako on to vide i da naravno prije svega prenesu svoje znanje na nas mlađe, a samim tim mi imamo priliku da radimo sa mlađom djecom, te to je također jedan zahtjevan posao zaista, ali opet jako lijep s obzirom da su djeca koja žele i koja vole igrati nogomet opet zainteresovana, žele da rade i mi smo uvijek spremni tu da im pomognemo. Sve u svemu ovo mi se jako dopada iz razloga što se okuplja puno djece, druženje i prije svega bitno nam je da vidimo ovako da su djeca vesela, da su razigrana i da se trude. Zaista to je jedna lijepa gesta, vidjeti ljude da su zajedno iz cijelog kantona su ovdje došli, prijateljili su se, neki su se i družili, neki igraju evo sad zajedno. Tako da sve u svemu ovo je jedna jako lijepa prigoda.
Organizatori su oduševljeni odazivom, a posebno time što ih je poslužilo vrijeme. U projekat je uključeno ukupno oko 100 djece širom Unsko-sanskog kantona. Djeca nam dolaze iz svih klubova Unsko-sanskog kantona. Radimo i plan projekta je taj da djeca, znači, uzmu učešće u tome. Prije toga mi, treneri Akademije nogometa jedinstva, smo prenijeli svoje znanje na kadete i obučili da oni onda u poslijepodnevnim satima budu treneri mlađim uzrastima djece škole nogometa koje dolazi iz cijelog Unsko-sanskog kantona, da oni prenesu svoje znanje na tu djecu, a svima nam je zajednički cilj druženje, socijalizacija i uživanje u sportu i u prelijepom ambijentu. Projekat Moj je uzor i moj motiv organiziran je u saradnji Akademije nogometa Jedinstvo Bihać i Ministarstva nauke, kulture i sporta Unsko-sanskog kantona u cilju poboljšanja života mladih, promoviranja volonterizma i timskog rada te podsticanja mladih da se uključe i budu aktivni članovi sredine u kojoj žive.